Kako sam i najavila, naš prvi gost, saborski zastupnik Možemo, Tomislav Tomašević. Dobar dan i dobrodošli u Newsroom. Dobar dan vama i vašim gledateljima i gledateljicama. 15 dana je prošlo od potresa, znamo što je bilo na početku. Nakon 15 dana, neko vaše viđenje, je li sad situacija na terenu daleko organiziranija i bolja nego što je to bilo u prvom tjednu, pa i danima poslije toga? Pa mislim da je. Mislim da se stvar malo stabilizirala, da je sad jasniji taj lanac odgovornosti zapovjedne, da je više službi državnih na terenu i da je ta koordinacija malo bolje profunkcionirala. Vidjeli smo malo prije u javljanju naše kolege Elvira Mešanovića, vojska sada uređuje prostor i šator u kojem će Pleter nastaviti ovaj posao koji su neumorno ovih 15 dana radili kuhari i volonteri. Tu se sada pojavila ova ideja za koju sam šef stožera Tomo Medved rekao da nije do kraja odbačena, da je moguće da se zapravo gostitelji koji dolaze s tog područja također zaposle. Znamo da je Pleter državna tvrtka, znamo da će naplaćivati te obroke od države, na tome uvjetno rečeno zarađivati, a kažem, možda bi se taj novac ili dio novca mogao usmjeriti i na ljude koji u ovom trenutku ne rade. Pa ja mislim da inače trebamo gledati cijelu obnovu koja je potrebna sada nakon ovog potresa u Sisačko-moslavačkoj županiji na način da to treba biti prilika za razvoj cijelog tog kraja. Znači, nema smisla obnavljati samo objekte ako će oni biti prazni. Ako neće, mi moramo stvarno brzo krenuti i sa obnovom stambenih objekata, ali i sa razvojem tog kraja i stvaranje novih radnih mjesta kako bi se ljudi vratili. Jer inače neće imati nikakvu perspektivu da se vrate i onda će te obnovljene kuće biti na kraju prazne. Tako da iz te perspektive mislim da svako lokalno zapošljavanje, svako korištenje lokalnih kapaciteta za obnovu je nešto treba pozdraviti. U tom smislu mi predlažemo upravo da se iskoriste fondovi EU za znači, iduće generacije, upravo koje bi, gdje većinu tog novca trebamo potrošiti na zelenu transformaciju ekonomije, posebice da se taj novac usmjeri u ovaj kraj. Jer imamo baš situaciju da primjerice nemamo električnu infrastrukturu u nekim od sela ovog kraja i mislim da bi bilo savršeno za nekakve decentralizirane obnovljive izvore energije da se što prije zapravo tako osiguraju električna energija u tim krajevima i da se na neki način, kažem, ako već ljudi nisu čak ni struju imali u tim krajevima i živjeli na neki način što se tiče državne infrastrukture u 19. stoljeću, preskočiti sada 20. i ići odmah na 21. stoljeće. Znači da i ta gradnja bude zelena, da bude energetski učinkovita, da se radi i energetska obnova, da se, kažem, koristi energija biomase, da se ulaže u obnovljive izvore energije, da se grade na terenu, znači u samoj Sisačko-moslavačkoj županiji prije svega i montažne kuće koje će sigurno biti dio tog rješenja, znači da se tamo i proizvode. Tako da stvaramo jedna nova zelena radna mjesta kako bi se taj kraj razvio, jer smo mi to dužni kao država i kao društvo tom kraju. Znači vidjeli smo, ovaj potres je samo ogolio kako su zapravo teško ti ljudi živjeli prije potresa i budući da je država već rekla laku noć u tom kraju prije nekoliko desetljeća, mislim da je sad krajnje vrijeme da država doista upregne sve svoje snage, da potiče lokalni razvoj, da usmjerava tamo EU fondove i da na taj način ta obnova bude doista cjelovita. Jer jedino tako ima smisla. Da, ima tu ideja. Ovo je nova prilika, možemo to tako reći. I sami ste spomenuli i svi to znamo da je riječ o vrlo jednom zapuštenom kraju, demografski devastiranom, u kojoj se doista nije previše ni ulagalo. Vidjeli smo, osvrnut ćemo se nešto kasnije na ovu suspektnu obnovu koja je bila nakon rata. Dakle, u tom nekakvom razdoblju nije baš bila neka perspektiva, ljudi su masovno odlazili. Međutim, kada pitamo ministre, vidjeli oni i imaju li neki plan što sada s tim prostorom, kako ga revitalizirati, nećemo baš neke konkretne sada ideje koje bi se mogle realizirati. I to je ono što isto tako i mene brine. Znači, bojim se da će se ponoviti situacija koja se desila sa Zagrebom, s time da će ovo imati još gore posljedice za ovaj kraj. U smislu, jer ako se ljudi ne vrate u prvoj godini, dobar dio njih se niti neće vratiti. Znači, mi to stvarno imamo utrku sa vremenom. Slično kao što se dešava u centru grada Zagreba, koji je isto tako izgubio dobar dio stanovništva još nakon onog prvog potresa u ožujku. Znači, doista je tu vrijeme jako bitno. Znači, moraš što prije početi raditi sve javne institucije, znači, prije svega vrtići,
vrtići, škole, zdravstveni objekti u novim uvjetima kako bi uz ovo stvaranje radnih mjesta se ljudi vratili. I mislim da tu upravo ti EU fondovi što se tiče te zelene transformacije, mi imamo konkretne prijedloge kako to napraviti da to bude što brže, učinkovitije i da se doista razvijaju ti lokalni kapaciteti. Što se tiče konkretno same obnove, vjerojatno ćemo sutra imati konačno nekakve detalje. Dakle, u javnosti se govorilo o izmjenama i dopunama Zakona o obnovi Zagreba i okolice, pa je prije toga ministar graditeljstva govorio o nekoj uredbi sa zakonskom snagom kako bi se zapravo taj zakon proširio i na područje Sisačko-moslavačke i Karlovačke županije. Je li se s time sada već kasni? Znam da su dio oporbenih zastupnika su tražili i da se sazove izvanredna sjednica Sabora. To se nije dogodilo. Dakle, Sabor se vraća u svoj redoviti rad idući tjedan, dakle nakon ove ustavne stanke koja je vrijedila do 15. siječnja. I tu dosta sve ide sporo. Da, pa evo, ja mogu reći da kad je bio prvi potres, onaj sad možemo nažalost reći slabiji sa epicentrom kod Petrinje, mi smo odmah taj dan bili na terenu delegacije našeg saborskog kluba i pričali smo upravo sa gradonačelnicom Siska i sa gradonačelnikom Petrinje i sa dogradonačelnicom Gline, obišli građane upravo u Majskim Poljanama i pitali ih, ok, znači imate opciju ove uredbe vladine sa zakonskom snagom, imate opciju i da se proširi ovaj zakon o obnovi Zagreba, Zagrebačke županije i Krapinsko-zagorske županije. I upozorili smo, gledajte, u ovom zakonodavnom okviru financijski model je tako postavljen da 60% financira, kad govorimo o privatnim objektima, 60% država, 20% jedinice lokalne samouprave, a 20% sami građani. I nisam siguran, a inače sve javne objekte kojima je osnivač jedinice su lokalne samouprave poput vrtića i škola, primjerice, u 100% iznosu financiraju te jedinice lokalne samouprave. E sad to za grad Zagreb funkcionira, s obzirom da grad Zagreb ima proračun veći od svih gradova u Hrvatskoj zajedno. Međutim, nisam siguran da funkcionira za takav kraj Sisačko-moslavačke županije, za jednu primjerice općinu kao što je Glina. Tako da, iz te perspektive, znači, to je definitivno brža opcija, ali nisam siguran da će funkcionirati financijski. I zato smo ih pitali da oni procijene, s obzirom na svoje mogućnosti, svojih jedinica lokalne samouprave, šta bi im bilo bolje rješenje. A mi smo tada još obećali da ćemo ih u tome podržati. Sljedeći dan smo imali upravo konferenciju za medije i tražili izvanrednu sjednicu Sabora da krenemo u izradu ili novog zakonskog okvira ili da promijenimo prošli, da idemo u rebalans proračuna i tada smo baš govorili o tome da je potrebno više statičara na terenu jer ih je prvi dan bilo samo 10 u cijeloj Sisačko-moslavačkoj županiji, da treba bolje regulirati njihov status, da se njih treba platiti za taj rad, a ne da oni budu volonteri, da treba imati jasno uređene protokole, da je njihova sigurnost isto tako treba biti jasno definirana i regulirana i da ih mora biti više kako bi se što prije napravili ti brzinski pregledi jer ljudi su u objektima. Zaista ima, prema našim podacima, ima, dakle, 300-tinjak statičara obilazi i dalje. Čini ima, se da je jučerašnji podatak ali bio. Ali to hoću reći, ali samo da dam to kao primjer. Znači, mi smo to govorili dan nakon prvog potresa, kad ih je bilo samo 10 na terenu i upozoravali da ako brzinski pregledi se ne naprave u jako kratkom roku, da je sigurnost građana u pitanju, jer oni borave u objektima koji su oštećeni, a da nitko nije napravio te brzinske preglede. I ako bude novi udar, da je onda njihova sigurnost u pitanju. I nažalost, sat i pol nakon te konferencije za medije je došao onaj najjači potres. Znači, to su stvari, jednostavno, mi moramo naučiti lekcije iz ovakvih situacija. Mi moramo imati protokole unaprijed definirane, prije prirodnih katastrofa, jasno definirane protokole i oko distribucije hrane i humanitarne robe ili kuhanja ako hoćete, ili ono što sam, na čemu sam ja volontirao, jesu utovari, istovari svih tih kamiona humanitarne robe koja je dolazila u tri grada iz cijele Hrvatske, pa čak i iz Europe, a da nije bilo jasnih protokola za skladištenje sve te humanitarne robe, da nije bilo jasnih protokola i da nije nitko poslao neke skladištare tamo da nekako to poslože na neki stručni način, nego smo jednostavno morali mi kao šljaka i kao volonteri na terenu, zajedno sa svim isto tako volonterima i to istovarivati, improvizirati nekakva skladišta, organizirati sustav najbolje što smo mogli, jer jednostavno drugog protokola nije bilo. Znači, to su neke lekcije na kojima moramo naučiti za sljedeći put. Moramo imati te protokole prije prirodne katastrofe, a ne ih razvijati kad se ona već dogodi. Tako da iz te perspektive mi ćemo se time isto baviti u Saboru. Ja sam član Zagrebačke civilne zaštite i vjerujem uopće u ideju civilne zaštite da građani
građani u takvim prirodnim katastrofama pomažu, ali mislim da se to može bolje raditi kroz sustav civilne zaštite, da su ljudi već učlanjeni, da imaju poput mene uniformu i opremu doma svoju, pa kad se desi potres odmah mogu doći na zborno mjesto, odmah dobiti nekakve upute šta da rade, gdje je njihova pomoć najbolja, da budu opremljeni za to, da budu obučeni za to na različitim vježbama. Međutim, iako vjerujem u ideju civilne zaštite, mislim da bi se ona trebala bolje voditi i u tom smislu da je moramo unaprijediti i time ćemo se definitivno baviti. Da, najavili ste tu svoje prijedloge. U međuvremenu vidimo da je isplivala i ova priča oko obnove nakon rata. Je li vas začudila izjava današnja predsjednika države koji kaže da je to bilo nešto prije 20 i nešto godina, da je vjerojatno nastupila zastara, da je to pitanje koje nema veze zapravo s HDZ-om, da je to bio jedan veliki posao, da je vjerojatno bilo možda ne toliko kriminala, nego zapravo kokošarenja da se tu ukralo na tim armaturama, ali nije ništa toliko tih razmjera, kažem, ponovio i naglasio da je to bio jedan veliki posao. Pa ja mislim da se vode, kao što sam već rekao i prvi dan, da se vode polemike između pravnih stručnjaka da li je zastara nastupila ili nije. Međutim, ono što ja osobno mislim da nije, da posljedice tog dijela su tek sada zapravo bile vidljive sa ovom katastrofom i da u tom smislu nije došlo do zastare. Čak i imamo i obnovu koja je trajala i nakon 2000. godine, tako da mislim da nije. Međutim, u svakom slučaju, ono što je rad Saborskog istražnog povjerenstva koje smo predložili oporbi i to je sad zajednička oporbena inicijativa, jest da se utvrdi ne samo, mislim, ne možemo utvrđivati kaznenu odgovornost. Jednostavno nemamo te ovlasti kao saborsko istražno tijelo. Međutim, i to treba raditi DORH i ona tijela koja su za to zadužena. Međutim, ono što je bitno je da se vidi šta tu sustavno nije funkcioniralo. Jer ako idemo u dvije velike obnove nakon potresa 22. ožujka u gradu Zagrebu, Zagrebačkoj županiji i Krapinsko-zagorskoj i nakon 29. prosinca u Sisačko-moslavačkoj, Karlovačkoj i Zagrebačkoj županiji, onda je itekako bitno da ne napravimo iste greške. Pa nećemo valjda sada obnavljati na isti način da opet neko vara na materijalu, da opet se ne radi u sukladno pozitivnim propisima gradnja, pa ne daj Bože da se ponovi neka nova prirodna katastrofa kao što je potres, pa da opet budu oštećene kuće, pa da opet ljudi budu u nesigurnosti, žive u svojim objektima. S druge strane, ja mislim da itekako dobar dio građana se pita kojima su isto tako obnovljene kuće, a nalazi se izvan Sisačko-moslavačke županije, nisu bili pogođeni ovim potresom, da li su ti njihovi objekti ispravni ili nisu za slučaj takvih potresa, a žive možda isto tako negdje na trusnom području. Mm-hmm. Tako da iz te perspektive mislim da je to javni interes, da se to istraži, da se vidi primarno naravno na potresom pogođenom području, ali da se vidi i u drugim dijelovima da li je ta gradnja napravljena na ispravan način. Dobro, ali vidimo da HDZ teško da će pristati na to, barem prema izjavama i premijera, ali i nekih od dužnosnika. Kažu, treba prije svega pričekati rezultate istrage, vidjeti je li tu bilo sumljivih... Ja moram priznati da ponavlja se vrlo slična situacija kao nakon JANAF-a, s time da mislim da je ovo različita situacija u odnosu na Saborsko istražno povjerenstvo oko JANAF-a koje je oporba isto tako predložila. Pazite, ovdje se ne radi o jednom kaznenom dijelu. Znači, u situaciji oko JANAF-a smo imali jedno konkretno više kaznenih dijela, ali konkretno počinitelje sa imenom i prezimenom. Imali smo određenu manji fokus tog kaznenog dijela, manji opseg. Mi ovdje govorimo o 150.000 objekata, pola miliona ljudi koji živi u objektima koji su izgrađeni u posljeratnoj obnovi. A s druge strane, više od 10.000 objekata koji su obnovljeni u ovom potresom pogođenom području. Neki od tih su do te mjere oštećeni da su do temelja zapravo srušeni. Tako da u smislu to je po meni puno šira situacija i ne vidim kako bi mi ometali istragu. S druge strane, ajmo biti još precizniji. Dobro, ali samo da se fokusiramo nakratko. Dakle, koji je osnovni razlog za osnivanje istražnog povjerenstva? Dakle, mi imamo ovdje konkretne imena i prezimena ljudi koji su radili na obnovu od inženjera, tvrtke koje su se bavile time. Ovo je ipak političko tijelo. Dakle, koliko smo mogli čuti i od vaših kolega, traži se i politička odgovornost. Pa ne samo politička odgovornost, nego ono što je isto tako bitno, budući da je Sabor taj koji usvaja zakone, Sabor je taj koji stvara zakonski okvir za novu obnovu. I iz te perspektive
moramo vidjeti šta nije valjalo sa ovim prošlim okvirom kada se ta obnova radila. Kako je moguće da se na sustavan način... Jasno, zakon o obnovi je tada vrijedio, po tome se gradilo, vjerojatno su se drugačiji standardi primjenjivali. Tu treba vidjeti znači, gdje je dolazilo sve do problema. Znači, da li u javnoj nabavi, da li u fazi projektiranja, da li u fazi nadzora, da li u fazi građenja. Znači, to ni, iz te perspektive trebaju nam ti odgovori, tako da na sustavan način vidimo da se to ne dogodi ponovo. Znači, to je ono što je ključan razlog za ovo saborsko istražno povjerenstvo. I ja ću ponoviti, izvidi su u tijeku, nije još uvijek istraga pokrenuta, nema još uvijek nikakve rješenja o istrazi. I jednostavno ne vidim nikakav problem da saborsko istražno povjerenstvo pazite, opet ćemo se tu vratiti ovaj argument koji se upotrebljavao i prije. Dakle, bilo je slučajeva kada su se istražna povjerenstva osnivala i ukidala u trenutku kada kreće istraga, dakle, kad završe izvidi. Dakle, moguće da se to dogodi u ovom slučaju. Moguće da se dogodi da HDZ, i moguće da se to dogodi da HDZ, kao što je to napravio za vrijeme saborskog istražnog povjerenstva o Agrokoru, ubije onda i to povjerenstvo. Međutim, mi imamo sada situaciju da ga ne žele niti dozvoliti da se ono osnuje. Mislim, još uvijek nemamo formalni odgovor HDZ-a, međutim, prema ovim izjavama i kako su na nož dočekali oporbenu inicijativu i na predsjedništvu HDZ-a, izgleda da se ide u tom smjeru. Znači, to je situacija, znači, doslovce slušam HDZ-ove dužnosnike kako govore, pa prvo trebamo naći dokaze u istrazi da li je bilo nepravilnosti, a onda ćemo dozvoliti istragu u Saboru. Pa to jednostavno nema smisla. To znači, meni to zvuči kao da oni žele vidjeti prvo u istrazi tko od HDZ-ovaca bi mogao nastradati, a onda će odlučiti da li će dozvoliti istragu kroz saborsko istražno povjerenstvo. Vidjet ćemo kako će se HDZ postaviti. Samo za kraj i ovaj komentar najnovije afere koja dolazi iz Požege. Dakle, tamošnji gradonačelnik i saborski zastupnik HDZ-a zajedno sa svojim zamjenikom namještao je poslove, postoje snimke. Snimao ih je upravo jedan od vlasnika tvrtki koja se na taj način pristupalo. Pitalo ga se zašto se do sad nije učlanio u HDZ i tako dalje. Pa rekao sam još i kada smo imali prvo uhićenje oko JANAF-a da svaki dan 10 bude lokalnih šerifa i direktora javnih poduzeća uhićeno, da opet ne bi bilo dovoljno. Tako da riječ je o potpuno sustavno raširenoj pojavi u Hrvatskoj i ovo što vidimo je samo vrh sante leda. Gospodine Tomaševiću, hvala vam puno na današnjem gostovanju u Newsroom. Hvala vam.